Nije riječ samo o kreditu, nego o nizu odluka turske vlade i banaka koje omogućavaju razvoj ekonomske saradnje Turske i Bosne i Hercegovine, rekao je u izjavi za OBN Info Bakir Izetbegović, predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine. Dok odluka turske vlade da omogući uvoz mesa iz Bosne i Hercegovine omogućava razvoj na selu, ulaganje u završetak mostarskog hotela Ruža omogućava preporod starog urbanog jezgra Mostara. Na moju inicijativu i na raznovrsne inicijative i dogovore u posljednjih dvije godine niz dobrih odluka je doneseno u turskoj vladi i u turskim bankama u posljednjih par mjeseci. Možda je bitnija, najopsežnija po svojim dometima odluka turske vlade da Bosni i Hercegovini dopusti uvoz mesa. Jer to je tržište na kojem je meso tri puta skuplje nego u Bosni i Hercegovini. I to goleme količine. Mi ako bi dostigli 15.000 tona, koliko je odobrena kvota godišnja, mi bi tad faktički mogli svoje neobrađeno zemljište angažirati za proizvodnju silažne mase. Danas je odobren dopunski kredit Ziraat banke od 50 milijuna eura, približno 100 milijuna maraka, koji će se odnositi na mala i srednja preduzeća. To nije za povratnike. Prvi od 200 milijuna maraka je za povratnika, ali ovaj je za mala i srednja preduzeća. Maksimalni iznos će biti milijun maraka, a krediti do 50.000 maraka će se moći uzeti bez kamate. Svi će imati grace periode od 2 godine, dakle, do 2 godine. To su vrlo povoljni krediti. Prošle sedmice je također realiziran sporazum između Energoinvesta i Temsana turskog. To je stvar koju sam ja sa predsjednikom Gulom počeo prije par mjeseci, kada je memorandum o razumijevanju potpisan u Ankari. Ovaj put je potpisan ugovor. Ide se u investiciju 35 milijuna maraka i pravit će se najmoderniji vagoni koje tursko tržište i tržište na istoku jako traži. Odličan posao za Energoinvest. I konačno hotel Ruža. 10 godina taj hotel stoji. Zaista sam truda uložio da nađem investitora i da se ta čitava financijska konstrukcija završi. To je nekih skoro 40 milijuna maraka. Prvo, za građevinsku operativu, dakle, faktički odmah će ljudi da se zaposle, 100 njih na objektu, a onda će posao da dobije 180 direktno zaposlenih u hotelu i skoro 800 njih koji će indirektno da obslužuju Hotel Ruža. To je jedno vraćanje života u Mostar na velika vrata. Hotel Ruža je simbol Mostara u Stari Mosti i ponosan sam, evo, i na taj uspjeh.